Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Pratite novo izdanje sportske emisije Time Out. Večera se zaista dosta tema od ženskog vaterpola, ženske košarke, muške košarke, ali i malog nogometa. A spomenut ćemo svakako i nogomet. 112. rođendan Hajduku, klubu kojeg vodi naš župljanin Lukša Jakubušić. Ovim putem svakako čestitamo njemu i svima u Splitu i svim navijačima. Čestitamo da kako i vodstvu ženskog vaterpolskog kluba Jug, svim igračicama koje su u vikendu za nama ostvarile prvu pobjedu na seniorskom prvenstvu Hrvatske, dakle u najjačem rangu ženskog vaterpola. Sa mnom je tim povodom upravo trener Siniša Zonić. Dobra vam večer i još jednom čestitke. Dobar večer i hvala na čestitkama. Zaista je bilo sjajno što se tiče vaše mlade ekipe. Vjerujem kako naši gledatelji ne znaju detalje koje bi zapravo trebali znati što se tiče ženskog vaterpolskog kluba Jug. U posljednjih nekoliko mjeseci zaista rezultati izvanredni. Pa evo, ove godine smo se odlučili ponovo uključiti u seniorski sustav i za sad su rezultati zadovoljavajući. Prva Hrvatska liga ženska je nekako bi ja po meni podijelio u dva dijela. Jedan dio gdje se bore za medalje mladosti i dva splitska kluba, a u drugom dijelu je Šibenska Viktorija, Mursa i mi. Sad, evo ne znam, pobijedili smo Mursu, možda smo malo ne dobro shvatili utakmicu u Šibeniku, da nam je to jako bitna. Izgubili smo je 9-5. Nadam se da ćemo i se ovdje uspjeti revanširati. Iako moram reći da i ta Viktorija ima dvije reprezentativke seniorske koje su nastupile na Evropskom prvenstvu u Splitu. Ima jednu igračicu koja se ponovo aktivirala, koja je godinama znala bi najbolji strijelac prve Hrvatske lige. I još su došle dvije seniorske igračice iz Primorja. Da se vratimo na ovaj, odnosno tjedan. Za nama imali ste putovanje na sjever Hrvatske, polovičan učinak, poraz od Mladosti 14-8 i već spomenuta pobjeda protiv Mursa 10-2. Međutim, dosta toga znači pogotovo vama i svim mladim igračicama, naravno i trenerici, ova pobjeda 10-2 koja je došla nakon gotovo 8 godina. Što se tiče ove kategorije, dakle seniorsku prvenstvo. Više to znači meni i mojoj pomoćnici, jer smo mi i tada bili i sada. Ovo su sve mlade cure, moram reći da imamo samo dvije seniorke. Tako da većinom igraju to kadetkinje i mlađe juniorke. Tako da mi jesmo prezadovoljni, bilo bi dobro da zadržimo to, da ostanemo u tome rangu. Da li ćemo uspjeti, ne znam, jer cure normalno kad završe srednju školu orijentiraju se na Zagreb i Split i to je jako teško. Što je zapravo svim klubovima najgore moguće. Tako. Da. Mursa 10-2, to smo rekli, a sad predlažem poštovani gledatelji da zapravo pogledamo kako je stanje u najjačem rangu ženskog vaterpola u Hrvatskoj. Mladost, Jadran, Split u samom vrhu, što ste upravo rekli, Mladost je glavni favorit za nas. Pa Mladost je glavni favorit, oni već godinama imaju taj sustav razrađen na mlađe kategorije i seniorke. I imaju stvarno iskusne igračice, dosta reprezentativki. I to se vidi, znači mi jednostavno za sad još ne možemo s njima, ali čim izađe koja ta starija, čim uđu malo mlađe, tu smo mi već. Tako da, zahvalan sam i trenerima što mijenjaju, jednostavno i njima valja to za mlađe igračice, ali i mi da vidimo, rezultati su sasvim zadovoljavajući. Izgubiti od Mladosti u Zagrebu 14-8 je sasvim zadovoljavajući rezultat. Kada znaš da nastupaš samo sa dvije seniorke i sve 90% mlađe juniorke kadetke. Tako je. Rekli smo kako je gotovo 8 godina prošlo od posljednje vaše
pobjede u ovom rangu, u ovom natjecanju. Našim gledateljima možda malo detaljnije o čemu se točno radi. Jug nije igrao nekoliko godina ovu ligu. Stvarali ste igračice, evo, stvorili ste i sad ste ponovno u ovom najjačem rangu. Koliko je bilo teško zapravo u tom periodu opstati i sad napraviti ovako ekipu koja se bori s ovim najjačima? Pa ja kad sam preuzeo, evo, cure negdje 2006. 2007. bile su cure sve iz grada tu i jako mi je bilo zadovoljstvo i mislim da smo čak 7 godina zaredom ostali treći, igrali jedno finale kupa. Juniorke 96. godište ostale srebrne u Gružu i tako. Ali godinama su te cure kad bi završile srednju išle, a slab bi priljev bio. Pa smo pokušali održavati klub sa dovođenjem nekih igračica, bivših reprezentativki, ali to je ništa dok one ne dođu u Dubrovnik i treniraju skupa s tim igračicama. Tako da je to bilo nekakvo po meni mučenje do te zadnje 2015. kad smo ostali treći. Iza toga smo pokušali sa onim što smo imali, baš iz Dubrovnika, ali nije se moglo. I tako reći, tada se donosi neko pravilo u savezu da ko ne bude imao seniorke da će 2020. morat imat 2006. godište kategoriju. I mi smo krenuli tim putem, pojavilo se nešto cura u Cavtatu, nešto u Župi Dubrovačkoj, nešto u Dubrovniku, čak i na Korčuli. I evo, danas poremetila nas je malo i korona 2 godine, ali uspjeli smo zadržati te cure i to su te cure koje su 2006. 2007. 2008. godište u vrhu ženskog vaterpola u mlađim kategorijama. Tako je, mlađe juniorsko, to se možemo i tekako, poštovani gledatelji, sjetiti, izvrsan rezultat. Treće mjesto, kraj 2022. također, ali par mjeseci prije toga zaista sjajni rezultati. Pogotovo što ste istaknuli s vašim sve mlađim igračicama koji igraju sve kategorije. Tako. Mlađe juniorke su ove godine ostale druge. Da, moja pogreška. Kadetkinje su prve ove i prošle godine. Da. Prošle godine za ostatak jedna godina mlađe kadetkinje druge ponovo sa bez izgubljene utakmice, ali opet ta prokleta gol razlika. Tako da mlađe juniorke su bile isto jednu godinu treće, tako da u ovih zadnjih par godina svake godine tako bude prvo, drugo mjesto. Treće juniorke su nam ove godine ostale četvrte, ali imamo još kup od igra za kadetkinje i mlađe juniorke gdje se nadam isto dobrom rezultatu, tako da... Da, uz ekipni uspjeh svakako kojeg moramo izdvojiti, ne smijemo izostaviti nekoliko, zaista nekoliko igračica koje su pokazale već svoje zavidno znanje i što su već prepoznali u reprezentaciji. Pa tako je, u kadetskoj ovoj reprezentaciji to će sada biti, u 15 je bilo 6 naših igračica, u 17 je bilo 4. Nina Jazvini, Nika Lamat već su pozivane i na pripreme seniorske ekipe. Tako da je to jedno veliko zadovoljstvo i nas u klubu i mene osobno. Da Bog da može ih još više. Još više, da. Tako nadamo se kako će biti što u bližoj budućnosti. A nadamo se. Da. Onaj. Što se tiče, da se samo vratimo na prvenstvo Hrvatske, kako je sad stanje, odigrano je što se tiče vaše ekipe 5 kola, što je u najavi? Pa, u najavi je s ove 3 ekipe što su prve na tablici odigrati što bolji rezultat, da to bude pristojan rezultat. Mursa koju smo pobjedili ima nam doći u Dubrovnik, tu je realno očekivati pobjedu. I ima nam doći Viktorija isto u Gruž gdje moramo pokušati sve, to je sport i tako je. Moraš dati sve od sebe pa što bude.
Da. Osim, naravno, ako ćemo gledati glavni cilj za seniorsko prvenstvo Hrvatske, je to zapravo četvrto mjesto. Što je cilj ove godine za vaš klub, osim ovog seniorskog dijela? Pa bio sam prošli put rekao da ne ostanemo zadnji, ne mogu sad to riješiti. Sad bih volio da ostanemo četvrti, automatski da. Ulaziš u Final Four, još koja utakmica više, jedno veće iskustvo i tako. Da. Imamo li sad već najavi možda ovaj vikend novo kolo što se tiče seniorskog prvenstva ili ste sad na malom odmoru? Sad smo na nekom malom odmoru što bi bilo i dobro jer tamo negdje od 9. mjeseca stalno smo negdje, samo smo jednu utakmicu odigrali doma i sad sljedeća nam je seniorska prvenstvena utakmica sa Jadranom u Gružu 4.3. Pa ćemo se proba malo sada i regenerirati i tako. Da. Hvala vam puno na dolasku. Evo, vjerujem kako je ovo sad što se tiče vašeg kluba ukupno drugo gostovanje ove godine. Vjerujem kako će biti dosta tijekom godine, da će biti dosta i pobjeda i naravno ovih ukupnih plasmana. Hvala i vama na pozivu i na čestitkama. I hvala još jednom. Evo, poštovani gledatelji, toliko od ženskog vaterpola, ženskog vaterpolskog kluba Jug. Ostanite svakako s nama. Ima se i ženski košarkaški klub Raguza s dosta toga pohvaliti. Vidimo se za par minuta. Evo nas, poštovani gledatelji, natrag u studiju Dubrovačke televizije. Pratite sportsku emisiju Time Out nakon ženskog vaterpola. Okrenut ćemo se ženskoj košarci. Raguza nastavlja zaista jakim tempom. Osigurale su završnicu Kupa Ružice Megla Rimac. Više o tome doznaćemo od Carmen Miloglav, kapetanice ekipu, ujedno igračice reprezentacije Hrvatske. Carmen, dobra ti večer. Dobar večer vama. Evo, vikend za nama, odličan za vaš klub, pobjeda u Zagrebu 71-58, pobjeda koja zaista dosta toga znači. Pa da, jednostavno, kup natjecanje je velik rizik, jeli. Jedna pobjeda vas vodi dalje, a poraz vas izbacuje. Imali smo stvarno uteg na leđima, s obzirom da je velik pritisak bio na nama, jer smo izgubili prethodni tjedan od Trešnjevke. Puno ljudi je sumljalo u nas, mislili su da nismo u formi, ali eto, stvarno mi smo najjači kad je najpotrebnije i to smo i ovaj put pokazali. 5-6 igračica je zaista dalo veliki doprinos, ako se ne varam vas, 5 ukupno, dvoznamenkasti učinak. Ne smijemo izostaviti zaista veliki doprinos Ive Todorić. Ma normalno, Iva je svakako bila prvo ime ekipe, ali kao što ste rekli, svih 5, mada ja bi uključila i druge, kogo je ušao s klupe, odradio svoj zadatak. Ovaj put jednostavno svi su bili na nivou, svi su bili koncentrirani, maksimalno željni da se dođe do pobjede i to je ono što je u stvari donijelo tu pobjedu. Da. Molio bih reći da nam pusti kadrove utakmice Zagreb-Raguza, da vidimo malo kako je to zapravo izgledalo, dok će nam Carmen malo rezimirati cijelu utakmicu. 71-58 na kraju izgleda lagana utakmica, ali evo našim gledateljima ipak malo kako je to zapravo izgledalo. Pa je, oni su pred kraj utakmice krenuli dosta rano na minut i po, već radi kratke prekršaje, pa je na kraju s obzirom na broj slobodnih bacanja u samom zadnjih minut ispalo, ajmo reći, velika razlika. Mi smo imali neki 10 poena prednosti na poluvremenu. Nažalost, imali smo nakon fantastičnog prvog poluvremena i prve četvrtine, gdje smo, ja mislim, prvom poluvremenu imali 50% šuta za 3 poena, upali u jednu tu crnu rupu u trećoj četvrtini, ali na sreću smo dobro i branili, tako da rezultat nije išao njihovu korist, to jest jest do egala, ali nisu uspjeli preokrenuti. I eto, mi smo ušli u četvrtu četvrtinu dosta na izmaku snaga, ali ono zadnje iskoristili smo i napravili tu jednu razliku koju kasnije oni više nisu mogli stići. Što se tiče završnice, zaista je to već sad veliki rezultat. Tu su Trešnjevka, Pula, Raguza, Šibenik, FSV. Iz tog dvoboja ćemo doznati zapravo četvrtog sudionika. Pa da, malo nerealan. Nerealan zbog toga što eto, dva konkurenta, moram reći isto tako za naslov tog kupa, su već sada ispala. Mislim da smo imali najteži put do Final Fora. U prvo Medveščak, evo sad i Zagreb. To nam se dogodilo, ja bih iskreno rekla, i prve godine kad smo osvojili kup. Mislim da smo i tada imali najteži put.
I u jednu ruku je gušt, u drugu ruku je naporno jer svaka utakmica baš je velik pritisak, ali svjesni smo ako želimo biti prvi moramo pobijediti najbolje. Da. Medvečak, sad Zagreb. Koliko je zapravo, a znamo evo, da nije baš bajna situacija u ligi ove sezone što se tiče premijer ženske lige, kako ti gledaš na cijelu situaciju, jesu li ekipe slabije ove godine? Pa ne bih rekla da su slabi, jednostavno svake godine neka druga ekipa iskoči. Da, ove godine opet to napravio Kažel, pa u jednom periodu i Brod. Ove isto tako sa zadnje ekipe da bi opstale u ligi pojačali su sa nekim pojačanjima i ovi svi glavni konkurenti mogu prosut neke bodove na njihovim domaćim terenima. Tako da dosta je svakako neizvjesna. Eto, do samog kraja ja vjerujem da nećemo znati baš poreda ko će biti prvi, drugi, treći, četvrti. Jer mislim da se može još uvijek iksa, da je dosta rano. Ali vjerojatno će se svest na ove prve četiri ekipe, što je opet neizvjesna završnica. Da. Predlažem sad upravo da pogledamo poredak. Raguza je trenutačno druga, poštovani gledatelji. Međutim, kako je i Carmen rekla, bit će tu dosta toga još za odigrati. Neće se znati s koje će pozicije koja ekipa. Zagreb, treći, Medvešćak, četvrti. Kako si istaknula, kažu peto mjesto. Da, pa mi smo eto, prošle godine bili na prvom mjestu sve do zadnje kola i onda smo u zadnjoj utakmici izgubili Medvešćaka, završili četvrti. Nismo imali prednost gostujući domaćeg terena ni u polufinalu, ni u finalnoj utakmici, ali to se pokazalo da stvarno u zadnje vrijeme ne znači ništa, već je zapravo domaćinstvo ispalo pritisak. Da. Trešnjaka poraz, kao što se već istaknula u tom posljednjem kolu, 68-65. Pa moram priznati, stvarno loša utakmica od nas. Jednostavno imali smo i loš tjedan treninga, koliko se, ako se dobro sjećam, pred samu utakmicu, dosta i viroza i nekih bolesti. I jednostavno nismo bili pravi. To je ono koliko su sad svi odradili, svaka cura i koja je ušla iz klupe i nas petorke, toliko u toj utakmici stvarno puno nas nije bilo na nivou, jednostavno protiv. I s obzirom kao tak, imali smo ego, ali imali smo šut za pobjedu, imali smo utakmicu svojim rukama, što je opet u jednu ruku super, jer znaš da si tu, ali s druge strane, eto, nažalost, dobili su nas više nego mi njih doma. I trenutačno je to dijelimo prvo mjesto, ali su oni zbog te razlike prvi. Da. Nešto lakši protivnik, ako se ne varam, već ovaj vikend, Brod na Savi u Gospinom polju. Mada je Brod uvijek nekako nezgodan protivnik, treba će isto tako ući i ne pocijeniti. Hvala Bogu, mi smo ekipa koja stvarno ulazi maksimalno koncentrirano, igralo protiv prvog ili zadnjeg. I jednostavno preokrenu utakmicu što prije na naš da je dobijemo ili da se ne igramo, da budemo koncentrirani. Kako je stanje s Romanom? Znamo kako je imala operaciju, je li se možda već vraća trenažnom procesu? Znamo koliki je to zapravo hendikep za vašu ekipu? Pa je, Roma ima stvarno dobila ozbiljnu ozljedu. Hvala Bogu, rano se operirala. Uporava koliko znam, za sad ide sve u redu. U kontaktu, evo, sad je bila s nama u Zagrebu na utakmici. Svi znamo koliko znači i na terenu, a isto tako sada znači nam je na klupi svojim savjetima, uz ekipu je i stvarno to je lijepo od nje i hvala na tome. Da. Domaćinstvo, završnica još nije određeno, postoji li mogućnost da će možda uprava vašeg kluba podnijeti kandidaturu i za ovu godinu? Pa evo, da vam budem iskrena, nismo pričali o tome, svakome je bila utakmica samo u Zagrebu na pameti i bolje da se razmišlja unaprijed pa da se obije od glavu. Koliko je naš klub zainteresan za domaćinstvo, isto tako ne znam. Znam da ni ostali klubovi nisu, jer nažalost svak mora snositi sav trošak toga. Ali gdje god da bude, samo da bude zanimljivo i na nas u našu korist. Neizvjesno, da. I da će Raguza na kraju slaviti. Ne smijem izostaviti, a to sam poštovani gledatelj rekao u samom uvodu, igračice reprezentacije Hrvatske. Nažalost, evo, posljednji dvoboj nije ispao na mlin što se tiče Hrvatske, koja, nažalost, evo, neće vidjeti to evropsko prvenstvo. Kako je sve to izgledalo u utakmici protiv Srbije? Pa da, malo su nas zaledili na minus 30. A što reći, imali smo tu neku šansu ili pobjedu da nas, da idemo dalje ili minimalno razlikom 15 razlike, nažalost, nije bilo ni jedno ni drugo, na kraju je bilo 30, što nas je odmah izbacilo iz, da kao, ajmo reći, među drugom najboljom ekipom idemo dalje. A veliki žal, zato što stvarno treba biti konstantan i izlaze na ta natjecanja, mi ćemo to propustiti, ali nadam se
da kroz sljedeće kvalifikacije ćemo se vratiti na da, da možda gledateljima malo približimo što se sve događalo upravo zbog te što se istaknula koš razlike i što ste čekali ostale rezultate. Da vidimo samo drugu tablicu te uspješnosti drugoplasiranih reprezentacija i zbog čega je zapravo Hrvatska evo, na tom 8. mjestu sa koš razlikom -16. Da, -16. Da, vidimo da su zapravo te četiri reprezentacije prve ostvarile plasman dalje. Što se tiče reprezentacije, što se tiče izbornika Saveza stožera, kako je bilo zapravo razmišljanje, iako se već tad nakon utakmice znalo da Hrvatska teško može dohvatiti europsko prvenstvo. A s obzirom na visok poraz, jer smo pričali ajde, da bude ispod 15 razlike, normalno, niko to nije očekivao. Iako se radi o prvaku Europe, znali smo da je stvarno teška misija, međutim opet 30 poena razlike niko nije očekivao i to je malo, ajmo reći, bio stvarno jedan hladan tuš i već smo tada znali nakon utakmice s obzirom na rezultat da je to stvarno nemoguća misija. Da. Što se tiče reprezentacije, da ostanemo na tom, na ovoj temi, zaista lijepi rezultati što se tiče mlađih kategorija, što se tiče upravo tvojih nastupa. Pa je, meni uvijek stvarno čast odazvat se. Uvijek sam govorila ako sam zdrava, odazvat ću se, ako nisam ili neću. Izostali su bili pozivi taj prethodni Windows, tako da iskreno nisam očekivala s obzirom da dolazi mlađe cure i sve. Malo je bio, dosta je mijenio izbornik i rostere i sastave, to da odlučio se ovaj posljednji, ja moram reći neki isto tako bitan, da me pozove, odazvala sam se, drago mi, bile su kratke pripreme, dosta intenzivne jer je bilo malo dana, dosta treninga, nije bilo odmora i onda je slijedio ovaj kup koji isto tako mi bio u glavi s obzirom da znamo što donosi, nismo odgađali utakmicu, ali hvala Bogu sve ispalo super, osim tog jednog poraza od Repke, ali... Da. Koliko je, znam da je nezahvalno pitanje, ali smatraš li kako se ipak malo više mora poraditi na i što se tiče organizacije, ali i svega uz to u ženskoj košarci, prvenstveno što se tiče reprezentacije? Misle u promocijskom smislu ili općenito rada? Općenito, ma treba se puno. Ja mislim da mi stvarno puno zaostajemo u svemu. Što se tiče promocije, debelo. A što se tiče rada, mislim da svi ovi rezultati nisu slučajnost, da se treba stvarno pozabaviti mlađim kategorijama i da cure prerano odlaze vani jer možda uvjeti kući nisu toliko dobri i onda su prinuđene da odu vani, a nisu spremne za vani i onda se gubimo, a u stvari izgleda da igra se kao izvan države, ali to nije realna slika njihovih mogućnosti. Da, posljednje vrijeme zaista nema rezultata. Što se tiče i muške reprezentacije, nadamo se kako će biti i u ženskoj, ali i muškoj svjetlija budućnost. Karmen, evo još za kraj tvojeg gostovanja poziv gledateljima. Vjerujem kako će biti zaista potrebna podrška, iako je nešto slabiji protivnik u ovom kolu Premier lige. Subota, nedjelja, Gospino Polje. Da, subota u 5 sati. Evo, mi bi voljeli da što više ljudi bude. Ja znam da nas dosta pita, pa nije derbi, nije ovako. Na kraju rećemo, bit će derbi i ne ispadne derbi protiv nekih ekipa, ali evo, nama stvarno svaka podrška znači i kogoda dođe, hvala mu puno na tome. Što odmiče sezona, bit će sve na 5. utakmice, tako da pozivam svih. Da. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala vam na poziv. Evo, poštovani gledatelji, završili smo drugi dio sportske emisije Time Out. Ostanite svakako s nama. Okrećemo se malo nogometu. Održana je zimska liga u Župi Dubrovačkoj. Donosimo za par minuta više detalja. Evo nas, poštovani gledatelji, natrag u studiju Dubrovačke televizije, ženski vaterpolo, ženska košarka. Sad ćemo malo na mali nogomet. Zimska liga nogometnog kluba Župa Dubrovačka je iza nas. Uspješno je odrađena i ova sezona. Međutim, uspješno je i za školu nogometa Du Talent, koja je ovaj put bila najuspješnija. 3 od 4 finala su igrali, 3 zlata. Dakle, osvojena tim povodom sa mnom u studiju Hrvoje Šimunović, voditelj škole nogometa Du Talent. Hrvoje, dobra ti večer. Dobar večer, Davore, i dobar večer svim gledateljima Dubrovačke televizije. Čestitke zaista na još jednom odličnom rezultatu. Uvijek ih je što se tiče vaše škole nogometa. Ali evo, zimska liga 3 od 4, vjerujem kako i tekako možete biti zadovoljni. Pa je, evo, igrali smo znači od 4 moguća finala, sva 4, sa 4 kategorije. Osvojili 3 prva mjesta,
i jedno srebro. Da, Zimska liga dosta je godina već tu. Zaista sjajan potez domaćina nogometnog kluba Župa Dubrovačka što organizira ovako nešto u ovoj pauzi od prvenstva. Je, kao što sam već i prije rekao, sjajno, jedan lijepi događaj u periodu između dva dijela sezone, kada nema nekih natjecanja, nema turnira, nema ničega i baš lijepo dođe, to znači natjecanje u dvorani, ne ovisimo nikakvom vremenu, lošemo ničemu, djeca se igraju, zabavljaju, imaju natjecanje i moram priznati stvarno, krasno sve pohvali domaćinu u Župi Dubrovačkoj i neka i dalje nastavi s njihovim projektom. S organizacijom. Ne smijemo izostaviti osim ovog momčadskog uspjeha u više kategorija. Imali ste zaista i sjajan niz osvojenih pojedinačnih nagrada. Je, bilo je tu, znači, nagrada je za najboljeg igrača i strijelca i golmana turnira i to djeci znači i neka je pošla u njihove ruke. Da se vratimo malo unatrag, dosta je već godina iza nas, to jest iza vas, šesta je godina, sad već 5 godina iznimno uspješnih rezultata u županiji, izvan nije, ali moram priznati koliko vas pratimo i izvan granica Lijepe naše. Pa je, evo, ušli smo znači u 6. godinu postojanja, proslavili smo 5. rođendan ovo ljeto. Je, stvarno, mislim, najveći uspjeh u cijelom tome je veliki broj djece koji prolazi kroz našu školu, koji je već izašao iz naše škole i sudjelovanje na mnogobrojnim turnirima, znači i u Hrvatskoj i van granica Lijepe naše. I evo, samo da se tako nastavi, stvarno prekrasno. Da. Kad gledamo godišta, spomenuo se već veliki broj djece, na koji način sad škola djeluje i jeste li zadovoljni nakon ovih, evo, već 6. godina postojanja sa brojem odrađenih treninga i sa brojem, naravno, terena na kojima trenirate? Znamo kako je tu bio problem, a evo, je li i više? Pa mi smo se posložili, znači mi pokrivamo sve kategorije, znači sa tjednim 2 do 3 tjedna treninga. Imamo znači najmanju djecu od 2017. do sad izlaznog godišta 2012. Kažem, već su nam dvije generacije izašle iz naše škole, 2011. i 2010. godište. I evo, mogu reći da imamo, kao što već znate, krasnu suradnju sa Goškom, sa NK Goš Dubrovnik i radimo tu zajedničku selekciju gdje djeca nastavljaju znači svoj razvoj na jednoj većoj razini, znači prelaze na veliki nogomet i najvažnije da imaju gdje nastaviti, da se mogu nastaviti razvijati. Da. Uskoro započinje, odnosno ne započinje, nego se nastavlja liga za najmlađe kategorije u našoj županiji. Ako se ne varam, 2-3 tjedna su do nastavka. Je, evo, znači već 25. i 2. ako se ne varam, je zastalo kolo koje je ostalo zbog lošeg vremena iz prvog dijela i onda početkom 3. Kreću natjecanja lige u 8 i u 10, negdje tamo sve do sredine 5. mjeseca. Da, i po tom pitanju u županiji zaista vodite veliku bitku i sa Župom Dubrovačkom, ali i sa ostalim klubovima što se tiče ovih glavnih plasmana. Pa je, prva dva mjesta vode znači na završnicu za prvaka županije. Uvijek je lijepo ako se može uhvatiti ta dva mjesta da bi bili su inici završnice. Eto, mislim, to je nekakav cilj, ali nema nekakvog pritiska, nema imperativa naći rezultata, nego razvoja djece i to je najvažnije cijele priče. Da, početak godine 3 zlata, vjerujem, a i rekao si kako možete biti zadovoljni. Je li posložen već plan, program, ambicije za ovu godinu? Kakav je kalendar za vašu školu nogometa? Pa je, evo, što si rekao malo prije, sada znači očekiva drugi dio ovoga prvenstva, znači županije u 8 i u 10 i već evo sad sljedeći tjedan krećemo s turnirima, imamo znači AFL kup u Makarskoj, u 3. mjesecu nas očekiva Međugorje kup, 4. mjesec smo na Braču, već tradicionalno na Postira kupu, 5. mjesec idemo u Novalju, Novalja kup i završavamo sezonu u 6. mjesec sa Splitom i Dalmatinkom za kraj. Da. Znači već možda par mjeseci prije početka nove godine se znaju termini tih turnira i slažu se zapravo slagalice za odlaske i ostalo. Pa je, mogu reći da se kalendar unaprijed već vam reći zna na početku sezone, ali kako smo sudionici mnogobrojnih turnira i ostvarujemo dosta znači poznanstava i non stop neko zove novi ljudi, novi turniri, novi organizatori i onda se gledamo nekako uklopiti u kalendar da nam najviše odgovara i nama i djeci i da budemo svi zadovoljni
i da uspijemo se osvojiti, što se reče. Ne smijem izostaviti, osim naravno vaše škole nogometa, odličnih rezultata, momčadski naravno i pojedinačno. Što se tebe osobno tiče, uvjeren kako si spreman za novo natjecanje. Evo, vjerujem kako je sve spremno za Zadar, za odlazak na ovo veteransko natjecanje. Evo, vidim da je osmijeh na licu. Kako je stanje po tom pitanju? Pa je, gledaj, to je nešto drugo. To nema veze sa dječjim nogometom. To je, ja vam reći, nekako druženje nas odraslih prijatelja iz djetinjstva gdje smo igrali, znači nogomet cijeli život skupa ko što igraju sad ova djeca. I evo, nakon nekih 20 godina smo se ponovo okupili, napravili smo, kažem, udrugu klub i idemo na naše, mogu reći, treće natjecanje veteransko. Lijepa je stvar, zaista, osim ovog Zadra i Duranskog prvenstva, što se napokon u našoj županiji organiziralo, evo što je Liga započela, vjerujem kako se uskoro očekuje i njezin nastavak. Pa je, evo, lijepo je nakon toliko godina priče i svega da je krenulo se s tom ligom i da smo, znači sudionici prve sezone veteranske lige. Odigrano je prvi dio prvenstva. Očekivao nas isto u četvrtom mjesecu početak drugog dijela prvenstva. I evo, kažem, lijepo, odigra se utakmica, ljudi se podruže, svi skupa i krasno da je i to uspjelo, da je i to se to pokrenulo i očekivao nas, kažem, nastavak i daj Bože sljedećih sezona i još uspješnije, možda još više. Momčadi, vidjet ćemo kako će biti stanje po tom pitanju. Da se sad malo samo vratimo na Zadar, vjerujem kako mnogi to neće zamjeriti, međutim, kad je riječ o nečemu rekordnom, onda zaista to trebamo istaknuti, a to je upravo ovo 20. Duransko prvenstvo. Veliki broj momčadi. Je, čak mislim da je 45 momčadi, što je, ja mislim, rekord koliko ja znam do sada, podijeljenih u 15 skupina. Čak je turnir podijeljen, znači, na dva dijela, na glavni i na pozivni dio. Tako da, kažem, očekivano i iz nas opet jedno lijepo zanimljivo natjecanje. Da. Škola nogometa Du Talent 5 godina već, odnosno već je 6. godina djeluje. Kad ste krenuli s ovim planom zapravo, kakve su bile ambicije, jeste li očekivali, kako možete ovako zaista napraviti bum što se tiče i županije, ali i rezultata izvan Hrvatske? Pa evo, krenuli smo, kažem, kao jedna mala škola, mala priča sa tri trenera. Sad imamo, znači, jedan krasan tim, znači 6 trenera koji rade s tom djecom, koji odgajaju tu djecu, koji su u prvu ruku pedagozi, pa tek onda treneri, što je za rad sa malom djecom stvarno najvažnije, i u odabiru samih ljudi s kojima radim, surađujem, znači, taj jedan tim je najvažniji, da svi, sreće, pušu isti rog, da imamo svi isti cilj i nema ljepše stvari nego odgajati djecu, ne samo u nekakvom nogometnom smjeru, nego i u životnom i sportskom. Tako da, kažem, mogu biti prezadovoljan, znači mogu se samo zahvaliti tim trenerima koji rade s tom djecom i da samo ovako se nastavi. Kažem, krenuli smo kao mala škola, evo, narasli smo, znači, na nekih 200-tinjak djece. Od 2017. sad smo do 2012. već smo izbacili, znači, dvije generacije dječaka koji sada igraju u NK Goš Dubrovnik, igraju Dalmatinsku ligu. Znači, čekamo taj vikend da pođemo pogledati njih isto kao i našu djecu. I eto, kud veće zadovoljstva kad tu djecu sretneš, kad im se javiš, kad se oni tebi jave i gledaš ih prve korake su napravili u našoj školi. Da. Početak je, znamo svi, nevezano sad za nogomet, uvijek težak. Kako je bilo zapravo u samim početcima? Znamo kako, evo, i sad se uvijek s tim terminima treninga teško dogovoriti, ali evo, pronašli ste taj plan. Kako je bilo u samim početcima s treninzima? Znamo kako nije bilo toliko ni umjetne trave, nije bilo ni toliko tog prostora za igru koliko, vjerujem, sad ipak malo više imate. Pa je, krenuli smo u startu, znači, planski, sa manjim brojem grupa, sa manjim brojem djece. Imali smo termine koje smo imali, polako kako smo rasli, osiguravali smo termine, znači, unaprijed. I nije nam se nikad do sad dogodio problem sa terminima jer smo, kažem, sve unaprijed osigurali i već dogovorili. Tako radimo iz godine u godinu. Broj djece koji je upisan je vazda ograničen, znači, kada se oslobađaju mjesta, tek onda djeca koja su na listi čekanja upadaju i nemamo onda problema, znači, sa brojem, ni sa djecom, ni organizacijski, ni sve, kad imamo sve unaprijed posloženo i nekakav plan koji provodimo već 6. godinu.
Koliko je zapravo, tu spomenuo si trenere i 200-tinjak djece, koliko se zapravo, koliko je trenera u vašoj školi nogometa? Pa evo ima, kažem, rekao sam već malo prije. Jeste li zadovoljni po tom pitanju? Pa znamo kako uvijek može, kažem, može bolje. Ima nas 6, i nekih 193 ili 4 djece i sve, kažem, posloženo u nekakvim malim grupama, otprilike po 15-ak djece u grupi, tako da jedan trener može kvalitetno raditi sa tom djecom. Bitno je da nisu nekakve velike grupe i radimo, kao što već svi znaju, nekakvu ranu selekciju. Odvajamo, znači, djecu koja su talentiranija od one koje su manje talentirani, tako bi grupe bile homogene i kako bi se mogli, znači, kvalitetno s njima raditi i pristupiti svakome jednako. Da. Zna se kalendar natjecanja, zna se što vas se očekuje već sljedeći tjedan i tijekom ljetnog perioda. Međutim, koji je glavni cilj za ovu godinu? Pa kažem, neki cilj rezultatski apsolutno nemamo. Znači, na svaki turnir, na svakog djeca idemo, naravno dođemo što dalje radi djece, radi njihovog veselja, da oni budu sretni i zadovoljni. Ali evo, od samog početka, pa isto tako, cilj je uvijek, znači, odgajati tu djecu. Opet sam rekao, ne samo da budu nogometaši, nego da budu, znači, pravi dječaci, pravi ljudi, na kraju sportaši, da se bave sportom, da uživaju, da se druže, da stječu nova poznanstva i da nastavi se ovako jedna lijepa priča. Da. Hrvoje, hvala puno na dolasku. Vjerujem kako će biti još dosta puta i vaših igrača, naravno, i tebe kao voditelja ovdje u studiju Dubrovačke televizije, ali i po ovim nogometnim terenima, što je zapravo i čar i snimanja izjava, naravno, njihovih plasmana i rezultata. Hvala još jednom. Hvala, dobro što si nas pozvao. Evo, poštovani gledatelji, toliko što se tiče Zimske lige škole nogometa Du Talent, koja je bila najuspješnija ovaj put na završnici. Osvojena su 3 zlata. Međutim, za pohvaliti se ima i malo nogometni klub Skver, koji je pobjedom 3-2 nad Osijekom skočio na drugo mjesto u prvoj hrvatskoj malo nogometnoj ligi. Predlažem sada poslušamo, pogledamo zajedno izjave trenera i Skvera i Osijeka, a potom u studio stiže trener košarkaškog kluba Dubrovnik. Svaki koji je bio ovdje u dvorani vidi da je ovo i zna da je ovo jedna stvarno atipična utakmica. Imamo ekipu koja praktički čeka na centru, većinu utakmice čak ispod centra i jako puno napada na nekakvu postavljenu obranu koji su danas bili u prvom poluvremenu jako dobri, ali bez golova, u drugom poluvremenu dosta traljavi. Mislim da je psihologija odigrala veliku ulogu negdje sredinom drugog poluvremena, možda 27, 8, 9, 30 minuta, kad smo vidjeli da na semaforu samo 3-2, možda u jednom momentu, iako pripremali smo se mi za to. Mi smo i ja sam u pripremi pokušao puno staviti akcenta na to da će vrlo vjerojatno takva utakmica i biti, da ćemo možda ući u 30. minutu sa nekim izjednačenim rezultatom. Međutim, glave su takve i nema tu šta puno, to je jednostavno tako. U tim momentima, možda danih 10 minuta, malo su nam se strdle noge, što se ono kaže, i neke stvari koje inače odradimo s lakoćom nismo. Htio bih čestitati prije svega svojim dečkima na jednom velikom zalaganju i trudu koji su pružili ovdje u Gospinom polju, obzirom da smo došli sa skraćenom rotacijom. Isto tako čestitati dečkima iz Dubrovnika koji su na kraju pobijedili zasluženo. Želim im sreću u nastavku prvenstva. Vjerujem da su oni jedna jako dobra ekipa i nama preostaje da se sad dobro odmorimo, vratimo kući živi i sretni i da se pripremimo za sljedeće utakmice koje nas čekaju za 2 tjedna. Što se tiče još same današnje utakmice, mislim da je utakmica bila, što se kaže, na oba dvije strane, izmjenjivale su se situacije i prilike kako i s njihove strane, tako i s naše. Naravno da je bilo možda malo mirnoće da bismo uspjeli još i jednom se vratiti u rezultatsku neizvjesnost, a ovako nam preostaje da se prije svega analiziramo i da probamo u sljedećim utakmicama ove situacije koje danas nismo uspjeli realizirati, da ih probamo iskoristiti i biti bolji. Da, evo, čestitke malo nogometnom klubu Skver, ostvarili su tu 7. pobjedu, sad su na drugom mjestu prve hrvatske malo nogometne lige, a čak 17. pobjedu u nizu ostvarili su košarkaši Dubrovnika. Zaista, evo, čuli ste me, 17 pobjeda u nizu, impresivan niz. Sa mnom je tim povodom u studiju Ivan Perenčić, trener dubrovačkih košarkaša. Dobra večer, evo, i čini mi se 3., 4. put od subote, čestitke. Hvala vam puno i dobro večer vama i vašim gledateljima. Rekao sam 3., 4. put, što jer sam čestitao za ovu 17. pobjedu u nizu. Naravno, u subotu je bio i vaš rođendan. Sjajan poklon. Je,
hvala svim ljudima u klubu, hvala mojim igračima na prekrasnom poklonu, jer mislim da ne može biti ljepši poklon pobjede na rođendan. Mislim, s njima je stvarno, ja to pričam od početka sezone, stvarno gušt raditi. Sjajna grupa ljudi, mladih, koji od početka prihvaćaju neke sugestije i ono, dosta su vodljivi i mislim da to na kraju daje rezultate. Ja stvarno uživam s njima od početka i nijednog ne bi mijenjao za nikoga, tako da stvarno ovoga, evo, čestam još jedan to srce, 17 pobjeda za redom je stvarno ogroman rezultat. Da. 17. pobjeda je ostvarena protiv košarkaškog kluba Ribola Kaštela, 83-65. Možemo i pogledati malo na vašim ekranima, poštovani gledatelji, zajedno kako je to bilo u subotu u Gospinom polju, kada je Dubrovnik ostvario novu prvenstvenu pobjedu. Rekli ste kako zaista ne bi mijenjali niti jednog od ovih igrača. Zaista, a to ste tvrdili od samog početka prvenstva, obrana je ta koja će donijeti, vjerujemo, to prvo mjesto, na kraju onaj cilj, glavni doprinos svih igrača. Apsolutno, tim pobjeđuje. To je prilike bila i vodilja naša od samog početka, da stvorimo tu kemiju između igrača. Međutim, ove godine se posložilo niz faktora koji su utjecali na to. Mislim, ako hoću da krenem od početka, da nije bilo Darka Kunca, ne bi ovdje ni bio. Da on nije bio toliko uporan do bola, da mi nije nagovarao, ne bi tu ni bio. Tako, Darko je takav u svemu što radi i velika mi je pomoć i dalje. Drugo, uprava je imala stvarno strpljenje, nakon što prošle godine nismo ovoga zapeli na zadnje stepenice, nismo napravili to što smo htjeli, ali dali su mi povjerenje ovu godinu da složim ekipu od prilike koja ja mislim da bi to trebalo. Zanimljivo je kako tu nisu odustali. Svaka čast je, svaka čast. I to je jako lijepo. Mislim da je to jedan problema hrvatskog sporta što fali strpljenja generalno i što uprave nemaju dovoljno strpljenja, jer za sve treba vremena. Da. I što su ove godine našli što su našli mogućnosti da osiguraju budžet, da imamo konkurentnu ekipu. Tako, treća stvar je ova sinergija između igrača i trenera, trenera uprave, uprave i igrača. Stvarno ovoga prekrasan jedan ambijent za raditi i ovaj grad zaživiti je prekrasan. Tako da stvarno uživam od samog početka. Igrači stvarno ovoga zaslužuju sve pohvale, ali ovo je jedan fantastičan niz. Mislim, to je nestvarno, ovo 17 pobjeda. Ali od tog rekorda, što su rekli da je to neki rekord prve lige, meni je još draže vidjeti koliko su oni napredovali u godinu dana. Znači od prošle godine kad smo krenuli do dana današnjeg, koliko su oni napredak ostvarili i to ono što mene najviše veseli, ne rekordi, nego njihov napredak. I stvarno se nadam da ćemo ovu godinu završiti na način koji svi želimo, a to je da se plasiramo u Premier ligu. Da, dosta veliki broj domaćih igrača, par igrača nešto mlađih kojima zaista dajete i dali ste već priliku zaigrati u prvoj ligi. Par igrača sa strane, Amerikanac koji je zaista koji se zaista pokazao velikim pojačanjem. Pa kažem vam, ja kad ono slažem nekako ekipu za sljedeću sezonu, prvenstveno gledam karakter njihov i to je najbitnije. Jer imaju neke stvari što u statistici možda nećeš moći vidjeti, a to je recimo koliki je doprinos kapitana Vodopije i Nikole Došana na parketu. Kažem, te neke sitne male stvari statistika ne može zabilježiti. Amerikanac naš je Livaja, kao ga svi zovemo. Je stvarno ovoga velik pogodak i fantastičan dečko od početka, sjajno se uklopio, ali ono što vam ja cijelo vrijeme pričam, ja ne volim izdvajati pojedince jer je tim taj koji na kraju pobjeđuje i tim će donijeti tu konačnu pobjedu, ja se nadam. I ovoga, jako je bitno da ostanemo svi zajedno. Mislim da je jako bitno u ovom trenutku da ostanemo svi pribrani sa dvije noge na zemlje, baš mi daleko od nekoga konačnog cilja. Jer dugačka je ova liga, stvarno je dugačka i svi znamo da će se sad za ligu, za prvaka, svi ovi konkurenti naši dodatno pojačati, prvenstveno Osijek. Da. Tako da bit će to jako, jako zanimljivo i mislim da trebamo nastaviti ovim putem. Jako igrači se stvarno trude. Nije to lako, nije mene lako istrpiti nekada, zahtjevam svašta nešto, ali stvarno su izvaredni. Evo, ja ovim putem još jednom stvarno zahvaljujem se na svemu što smo do sada napravili i što ćemo napraviti u budućnosti. Da. Koliko je zapravo Dubrovnik blizu, koliko je zapravo s druge strane daleko što se tiče osvajanja tog prvog mjesta, pogledajmo sad zajedno tablicu prve lige uz naravno vaš komentar. Dubrovnik je tu s 35 osvojenih bodova i omjerom 17-1. Mi smo druga najbolja ekipa u ligi.
Stoja ipak najbolje, pošto smo oni jedini pobjedili. Šalim se malo, naravno. Ne, lijepo vidjeti ovako tablicu. Da, prvo kolo porazi i sad vas više po ovome niko ne može zaustaviti. Ma, pogledam tablicu, fantastičan. Mislim, apsolutno je prekrasno vidjeti i ovaj veliki niz. Doma nismo izgubili nijednu utakmicu, samo tu prvu gostima. Međutim, kažem, jako puno još do kraja. Treba biti stvarno svjestan da ima još i 10 kola lige za prvaka i 4 kola regularne lige. Tako da svašta se tu može dogoditi, ali idemo iz utakmice u utakmicu. Ono što je od početka pričam, samo prva sljedeća je bitna. Pripremit ćemo se za Opus, Putamiku koji su zadnji bez pobjede. Iz nekog mog iskustva znam da takve utakmice znaju biti najteže, ali ono što ste me prije pitali, a to je napravit ćemo sve da obrambeno budemo na vrhunskom nivou, jer ta obrana, mi smo najbolja obrambena ekipa lige, da ta obrana nam je donijela i ovoliko pobjeda. Da. Do kraja jest ta, do kraja jesu ta 4 kola, međutim onda slijedi ono najvažnije, to je ta liga za prvaka. Kakav je sistem natjecanja? Znamo da svaki sport, svaka liga svoju politiku vodi što se tiče tog doigravanja za prvaka, naravno i za ostanak. Pa još 4 kola regularne lige, onda kreće liga za prvaka. Prvih 6 ekipa igra tu posebnu ligu i se idit ćemo ući u ritam srijeda, subota. To nam je prošle godine bio problem, zato smo ove godine neke stvari korigirali, da smo neke stvari promijenili. Kažem, nadam se da ćemo, imamo već dovoljan fond treninga i stvarno smo ovoga natrenirali se dosta da budemo spremni za taj dio kad krene ritam srijeda, subota. Da, možda našim gledateljima detaljnije koliko je to moguće objasniti što nakon te lige za prvaka, je li onda prva momčad ili druga ili obje momčad idu dalje? Znači, nakon lige za prvaka i tih dodatnih 10 kola, prve dvije ekipe igraju finale. Znači, igra se nam dvije pobjede. Prvi ima prednost domaćeg terena, što je izuzetno bitno i zašto mi cijelo vrijeme pokušavamo ostati na prvom mjestu, jer će to biti, ja mislim, možda čak i ključno u cijeloj toj seriji. A ko izgubi finale, igra još dvije utakmice na koš razliku sa predzadnjim iz Premijer lige. Da, koliko je zapravo, a vidimo da jest realno da Dubrovnik nakon one sezone koju nećemo spominjati, ali nije uspio ostvariti svoj cilj. Kakve su ove ostale ekipe koje znamo možda već sad iz Premijer lige da bi možda mogli igrati protiv prvog iz, i drugog iz prve lige? Znači, i tamo isto situacija je dosta kompleksna i ima puno timova koji su jako blizu i oni, koliko ja imam informacije, koliko znam, koliko sam u kontaktu s njima, i oni će se svi pojačavati. Znači, svi žele izbjeći to zadnje mjesto i to predzadnje mjesto, tako da tu se, ja mislim, zadnje kola neće znati koja će to biti ekipa. Tako da očekujem zanimljiva Premijer liga i zanimljiva prva muška liga, što je stvarno ovoga, stvarno jako, jako ovoga dobro za sport i za košarku. Da, spomenuli ste ne samo te momčadi, nego i Osijeka koji će sigurno dovesti još par igrača, a koji ne igra samo ovu ligu. Kako je stanje po pitanju Dubrovnika? Hoćete li vi možda kojeg ili možda više igrača dovesti ili je ovo dovoljno? Znači, i Kvarner je već doveo neke igrače i on je dodatno pojačao svoj roster. Osijek će pogotovo, oni su isto doveli dva igrača, već su iskoristili ona dva džokera, kako mi zovemo, što mogu. I oni će, koliko imam ja informacije, dovešće još dva igrača, tako da će biti jako zanimljivo. S njih, te dvije ekipe su nama u principu glavni konkurenti za prva dva mjesta i za finale i za prolaz u Premijer ligu. Mi ćemo pratiti tržište i gledat ćemo nešto, pričamo, sve zavisi od naših mogućnosti, da li već ovo što uprava je napravila, što nam je osigurala ovogodišnji budžet, da imamo konkurentnu ekipu, ja im stvarno zahvaljujem. Ako nam ne ukaže se neka prilika, možda neki dobar igrač, vidit ćemo, reagirat ćemo i probati ovoga nekoga možda eventualno dovesti, ali nije to primarno. Pogotovo nećemo uzimati stranca, jer prošle godine smo vidjeli da to nije se pokazalo kao dobitna kombinacija. Treba baš pogoditi. Da. Nije ne samo pogoditi, nego ne mogu oba dva biti u isto vrijeme na parketu, što je jako teško. I onda slagati dodatno, da. Da. Iako je nezahvalno govoriti o pozicijama, međutim, što bi moglo biti bolje, a što je, nažalost, evo, po tom pitanju još uvijek onako da se može stabilizirati po pitanju pozicija, da možete danas dovesti igrač na kojoj bi poziciji to bio? Pa vidite, cijelu godinu mi koristimo i Dubelja na poziciji broj 4, tako da eventualno jedan visoki igrač, ako bi ga uspjeli naći, možda bi reagirali. Ali Dubelj uz Filipa Vujčića, stvarno on statistički vuče cijelu godinu, igra stvarno dobro, tako da od njega smo dobili jako puno, pogotovo sad u ovo iza nove godine kad je došao na svoju staru formu.
kakav je bio i prošle godine, tako da tu možeš nešto dobiti, ali puno toga možeš izgubiti, jer nije lako i tog novog igrača uklopiti u jako, jako kratko vrijeme i da zauzme neku ulogu bitniju u ekipi, a ja ne želim dovesti nekoga da bude samo jedan od. To ne mora biti pojačanje, ali to je stvarno teško. U ovom trenutku ja ne vidim tako nikoga. Tako da mislim da i s ovim rosterom što ga imamo, mi jako dobro guramo i da ekipa ovoga izgleda jako dobro i snalazimo se na sve moguće načine i tako da što god bilo, evo, mi ćemo biti spremni. Meni je i ovaj roster sasvim dovoljan, tako da, kažem, gušt mi je, stvarno mi je gušt ovoga s njima raditi. Ne mogu ih dovoljno nahvaliti, ali možda ih ne smijem toliko hvaliti. Da ne bi sad bilo bi u najboljem trenutku možda pad forme ili nešto slično. Vjerujem evo kako će se niz nastaviti i ovaj vikend, naravno kako će biti tu još pobjeda, ali i pobjeda onih najvažnijih u Ligi za prvaka i nadamo se tom doigravanju. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste večeras bili uz Time Out i Dubrovačku televiziju. Ostanite svakako uz naš program, a mi se vidimo kao i obično ponedjeljkom od 20 sati.